U župi uznesenja blažene djevice Marije u Komušini kod Teslića 10. kolovoza upriličeno je predstavljanje knjige Komušina Konđilo 1992-1997. autora monsinjora Ante Meštrovića. Knjigu su predstavili pomoćni vrhbosanski biskup u miru, monsinjor dr. Pero Sudar, župnik u Doboju i povjesničar magistar veličasni Jure Babić, te sam autor monsinjor Meštrović. Monsinjor Sudar je između inoga kazao kako knjiga Komušina Konđilo 1992-1997, bilježeći dubinu boli, uglavnom nemoćnih i nedužnih, konkretnih ljudi, pretvara se u spomenik izdržljivosti ljudskog duha. Rat je nerazumno ljudsko ponašanje, jer mu je svrha porobiti, rastužiti i uzeti sve do čega je normalnim ljudima stalo, pa i do samoga života. Rat je kulminacija zla i zločinačkih namjera u i među ljudima. Čestitim i miroljubivim ljudima je i sam govor o ratu mučan, ali o ratu kao točki ključanja i vrhuncu svih zala se mora govoriti poradi mira. Razuman i čestit govor o ratu je možda jedina miroljubiva terapija protiv ratnog ludila. Autor dijela Komušina Konđilo, monografije, kronike, tužaljke, teško je reći što je, ako nije sve to zajedno, osvjetljava iznutra jedan mali kamenčić crnoga i krvavog mozaika rata. I upravo to svjetlo iznutra i same utrobe rata iz duša njegovih žrtava pomaže shvatiti svu njegovu strahotu i svu njegovu dubinsku iracionalnost i moralnu izopačenost. Drugi predstavljač, veličasni Juro, kazao je kako iako autor ne koristi znanstvenu metodologiju, tekst je zanimljiv, jasan, popularan, s porukom. Osobno sam 2 puta pročitao tekst ove knjige. Prvi puta kao radni materijal prije gotovo 2 godine, doduše s manje stranica, kad sam pisao osvrt, a drugi puta nedavno kad je izašla iz tiska. I to oba puta s jednakom znatiželjom i zahvalnošću. Rekao sam, kad je meštar mogao utrošiti toliko energije i vremena, ja vala mogu barem pročitati. Uostalom, knjiga je dio mene i dio vas, naše osobne i zajedničke povijesti. Govoreći o svome dijelu, monsinjor Ante Meštrović prisjetio se kako u vremenu rata, obrane i pada Komušine, kao i života s prognanim župljanima u Škofjoj Loki u Sloveniji, nije ni pomislio da će o tom teškom vremenu ikada nešto pisati. 2018. godine odlučih o događajima vezanim za Komušinu od 1992. do 1997. nešto napisati. Zašto baš nakon skoro 1/4 stoljeća? Dobio sam 2018. u mjesecu siječnju za Svetog Antu Pustinjaka jednu čestitku za imendan. U prilogu je bila jedna slika. Ja sam tu sliku viđao više puta. Ona prikazuje događaj koji smo i danas čuli, biskup ga je spomenuo, 1998. godine, prvi put nakon što smo mi protjerani iz Komušine i slika što je otišla iz Komušine, slavili smo za Veliku Gospu dole na stepenicama ispred crkve svetu misu. I normalno ide se nazad, ide se u Žepče i upravo je ta fotografija uhvatila događaj ili mjesto, onaj poderani, da ne kažem, dropavi most na usori, na Slatini, gdje
Gospina slika, umjesto da ostane u Komušini, ide iz Komušine. Knjiga ima 604 stranice u nakladi od 1500 primjeraka, a nakladnik je Župa uznesenja Blažene Djevice Marije Komušina. Na naslovnici je fotografija Gospe Konđilske, autora Ante Tabaka. Ovdje sam došao za župnika 1987. godine. Bilo je nekoliko tisuća ljudi, pogotovo je bila prekrasan sveta misa nedeljom u 10.30 kad je bilo jako puno mladi, sve ove klupe su bile prepune mladi. No, međutim, došao je rat i ratne prilike, tako da danas to sve skupa izgleda drugačije. Međutim, potrebno je nekako da ostane sjećanje na one prilike i onu vjeru ljudi i komušanaca kakva je bila prije rata. Tako da skoro četvrt stoljeća nakon što je završio rat, ja sam odlučio napisati knjigu. Uoči promocije knjige Prečasnog Meštrovića, sveto misno slavlje predslavio je pomoćni vrh bosanski biskup u miru, monsignor Pero Sudar. I kad malo prelistamo ono malo najstarijih matica što se od naših župa sačuvalo, većina, moglo bi se reći 90, možda i više posto, je uništeno kako ratom, tako svim drugim nedaćama koje su zahvaćale do današnjih naših dana ovu našu dragu Bosnu i Hercegovinu. Dakle, ako u njima malo prelistamo, u tim najstarijima, vrlo često ćemo susresti ime Laurentius, jok dok će to pisano na latinskom, a onda Lovro. Bio je to, a i danas u mnogim mjestima, vrlo slavljen svetac. A onda na današnji dan mi se sjećamo i pada Komušine. I sjećamo se posvete ove divne, lijepe crkve u Komušini. Sva ova tri obilježja, zapravo kao jedan svoj pečat, nose u sebi, mogli bismo reći, oznaku borbe, muke, smrti. Zapravo cijeli ljudski život jest u određenom smislu trajna borba.